prije sadašnjeg motora. Mhm. Jesi li ikada namjerno skrenuo na lošiji put jer je bilo zabavnije? Puno puta. Često se nađe onako sa strane nekakva cestica koja obično nema okolo nikakvih kuća i ničeg, vodi u neku šumu ili negdje uopće u nepoznato i uvijek je zanimljivo skrenuti na takav put. Jer ove ceste koje su, ajmo reći, glavne i tako dalje, koje čovjek više puta prođe, već ih znaš i na pamet i uvijek si misliš di bi ova cesta mogla voditi, pogotovo kad je tak nekakva skrivena, onda te još više vuče, kaže ovo kad ovak izgleda na početku, zanima me kako izgleda tamo negdje dalje na nekakvom kraju ili kud se nastavlja. Tako da, puno puta sam to napravio. Nekad je bila dobra odluka, nekad stvarno nije.